O ograničavanju rada nedjeljom razgovaram sa Mirkom Budimirom, koji je predstavnik HUP-ove udruge trgovine. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vam, vašim gledaocima. Da, vi se na neki način predstavljate u HUP-u male trgovce, vaš Delfin, kvartovski dućan tu u Zagrebu na Trešnjevci, radi sad već 3 desetljeća. Bi li radio Delfin danas da nije zabrana po zakonu o blagdanu? Dobro ste rekli, 3 desetljeća već radimo i prošli smo svakakvih zakona i svakakvih promjena, odnosno padanja na Ustavnom sudu. Ne bi radili da su bili zakoni kako se sad to predviđa, znači da se nije moglo slobodno raditi, odnosno da se bilo ograničavalo zabrana rada nedjeljom, razno razne ograničenja. Ne bi, sigurno ne bi. Mi smo imali taj jedan polet prije 20-30 godina gdje je kod nas poduzetništvo bilo u razvoju i mislim da njega samo treba sad na neki način zakonski još poticati da se ono još više razvija, da se više razvija i da pratimo sve te tekovine koje su savremene u trgovini. Gotovo 5 tjedana je na snazi ovaj zakon kojim se ograničava rad nedjeljom na 16 radnih nedjelja u godini. Na iskustvu vašeg dućana, kako vam je to utjecalo na promet? Pa evo, ja sam se odlučio da mi radimo ove nedjelje, znači mi smo iskoristili te nedjelje i svoje kvote na koje imamo pravo. Iskustvo je tako da se nešto promet povećao jer nisu radili susjedne trgovine, ali ne znamo šta će biti kasnije kad se te nedjelje potroše, znači kad ne budemo imali. Sigurno će biti pad i kolege koje nisu radile, one su imale pad, mislim, to je normalna stvar, nisu radili jedan dan u tjednu, odnosno tako se nekako poklopilo da smo imali i praznik i nedjelju spojeno. Tu vi ste sad radili kad je bio spojen na ovom? Ne, mi smo samo nedjelju, praznik se nije radio. Praznik se po zakonu, a to je drugi zakon o praznicima, jasno, se ne može raditi, on je neradni dan. Znači, ali tu nedjelju niste radili? Što vam nedjelju kažu, sam tu radili, tu da, sam nedjelju sve tu ste radili. Nedjelju radili. Da. Što vam kaže kolege koje nisu radili? Koliki je pad prometa na ta dva spojena neradna? Čujte, to se otprilike može izračunati kolika su 2 dana prometi, pa to je to otprilike pad. Ali vam se nije rasporedilo na druge dane? Ne, to je kriva percepcija i to se neće rasporediti, to se ne može. Posebice kod malih dućana se to neće rasporediti. Ne znam kako će to biti u velikim i shopping centrima, ali sumnjam da će se i kod nje to rasporediti. Mi smo primijetili, a to smo i prije vidjeli, to se posebice pokazalo kad je bila korona, da su se nama počeli javljati novi formati, znači nama se kupnja, potrošnja nas građana preljeva u formate kojima to nije specijalnost. Znači, imamo specijalnost je nama s kvartovskim i supermarketima da radi, to je naš core biznis, a imamo druge formate koje prodaju, recimo, naftu i one sad pretvaraju svoj biznis i ovaj dio. Pošto oni nisu u tome specijalisti i to im nije core biznis, naravno da su i kod njih cijene moraju biti veće. Tako da i mi kao građani plaćamo veću cijenu i doprinosimo na neki način inflaciji, jer plaćamo nešto skuplje. Znači, mislite da će ovaj zakon koji brani ili ograničava rad nedjeljom dodatno utjecati kao poticaj inflaciji? Pa jednim dijelom hoće. Ovaj promet koji se god prelio iz tako reći specijaliziranih trgovina, bilo to minimarketi, supermarketi, hipermarketi, prelio se u nespecijalizirane gdje su veće cijene, pridonijeti na inflaciji. Kako gledate na ovaj pokušaj gradova i općina da doskoče ovoj cijeloj zabrani tako što će proglašavati praktički svaku nedjelju nekakav sajamski dan? Ja mislim da to nije rješenje. To na takav način ne možemo u trgovinu našu izaći u susret, odnosno ne možemo napraviti ništa dobro za veliki broj trgovaca koje je ovaj zakon pogodio. Tu jedan mali broj trgovaca će nešto napraviti, ali mi znamo šta je sajam. Sajam je u duhu naše tradicije. Znamo da sajam ne samo da ima trgovinu, on ima i popratne svoje kulturne, sportske i tako vjerske i tako dalje manifestacije. I sad ako mi proglasimo sajamski dan, a nemamo ništa, znači da se samo kompromitiramo samu tu našu tradiciju i kompromitiramo sam pojam sajma.
Kad je riječ o tome da se proba naći rupa u zakonu, neki već govore o tome da će se doregistrirati za primjerice ugostiteljsku ili slastičarsku djelatnost, pa da će tako dio svog asortimana moći prodavati i nedjeljom. Razmišljaju li ljudi, razmišljaju mali trgovci o tome da tako doskoče situaciju? Ima svakakvih razmišljanja. Ja sam odmah na početku rekao da smo mi, kad sam počeo prije 30 godina, mi smo se samo nadograđili. Mi moramo ići ka naprijed. A ne sad da mi tražimo nekakve rupe u zakonu i neke doskočice da bi mi nešto prebrodili ovaj poteškoće koje imamo. Ja vjerujem, ja duboko vjerujem u to da će se naći nekakvo rješenje na zadovoljstvo i nas poduzetnika, na zadovoljstvo naših zaposlenika i na zadovoljstvo, naravno, nas građana za koje svi radimo. Je li vaša pozicija da ste u potpunosti protiv ograničavanja rada nedjeljom ili smatrate da ovim konkretnim zakonom nešto nije dobro pogođeno? Pa znate što, ovaj je zakon, ako idemo mi ograničenje, govorimo o trgovini, onda možemo sve zatvorit ćemo. Zatvorit ćemo sve, imat ćemo konsenzus da možemo raditi u bolnicama i ne znam gdje, drugo ćemo zatvoriti sve i nećemo imati puno iznimaka, neće biti, ja to u komunikaciji svoje sa javnosti uvijek kažem, neće imati nereda koji nam stvara. Ovo sad sve što imamo, to je nered je na toj našoj branži, nećemo imati toga. Ili ćemo, znači, zatvorili smo sve. Ili ćemo imati dozvoljeno da se radi, ali da se taj rad plati. Koliko ste do sad plaćali nedjeljom svoje radnike? Vlada je već napravila jedan korak i to po nama je to je dobar korak. Ona je već ima, postoji zakonska odredba gdje se mora 50% platiti više na rad nedjeljom i praznicima. Što je za neke poduzetnike to isto veliki izdatak, ali Bože moj, ako se želi raditi, mora se platiti. I ja osobno stojim na tome stanovištu da je to dobro i da se rad mora platiti. Mislite da bi to bilo dovoljno? Dakle, da bi to bilo dovoljno da se osigura ljudima taj neki izbor, balans između njihovog privatnog, obiteljskog života? Mi smo tržišno gospodarstvo. Mi vidimo da kod nas na tržištu rada da je kod nas potražnja za radnom snagom veća nego ponuda. Znači, mi ćemo se sami natjecati koliko će ko moći iznad tih 50% platiti još da pridobije radnika. I to je iz pozicije radnika, to je jako dobro. Oni su u jako dobroj poziciji. Ovaj zakon je dosta diskriminiran prema zaposlenicima. Vi imate zaposlenike, ako ćemo u trgovini, znači, vi imate zaposlenika kojega štiti zakon, znači on neće raditi nedjeljom, a imate koji moraju raditi nedjeljom u svim ovim izuzecima, a to nije beznačajan broj radnika, oni moraju raditi nedjeljom. Znači, i oni su diskriminirani, to je jedno. A drugo, vi imate isto posebice mlađih djelatnika, radnika koji žele raditi nedjeljom. Imate studenata koji žele raditi nedjeljom, žele zaraditi i žele svoju egzistenciju na takav način rješavati. I mislim, općenito, da nije dobro bilo to u ovoj djelatnosti, bilo koje drugom, nekim zabranama nešto rješavati. Je li taj udar tih neradnih nedjelja, odnosno ograničavanja rada nedjeljom, tolikih da bi ljudi mogli zatvarati dućane? 2004. Kada se prvi put pokušalo ograničiti rad nedjeljom, odnosno tada ga zabraniti za vrijeme Račanove vlade, na insistiranje HSS-a tada, više od 1000 dućana malih je zatvoreno. Je, dosta zatvoreno. Dobro, tad su bila druga vremena, tad se dućani i zatvarali zbog nekih drugih stvari, ali dolazili su hipermarketi, supermarketi i tako dalje. Sad imamo drugu situaciju. Ne tako lošo. Ne tako, jer nemamo na pritiske mali, ne dolaze više toliko ovi strani lanci, veliki lanci ne otvaraju se. Sad imamo suprotnu poziciju, sad imamo ti veliki lanci da otvaraju male formate i tako ugrožavaju male dućane, nas male poduzetnike, i ovaj zakon, još ako imamo u vidu, doprinijet će sigurno da će doći do zatvaranja. Neće možda biti toliko zatvaranja kao što je bilo, kao što ste vi rekli, za vrijeme vlade 2004. ali će sigurno biti ovaj zatvaranje. Ok, HUP je najavio ustavnu tužbu. U kojoj fazi priprema te ustavne tužbe i koji će biti glavni argumenti?
Pa čujte, mi smo u cijelom ovome postupku bili smo isto uključeni u izradu toga zakona i mi smo davali naše primjedbe, nešto je važno. Ovaj zakon, da se razumije, ima i dobre stvari. Jedna od njih je dobra stvar što je lakše poslovanje. Znači, može se lakše prenositi biznis jedne tvrtke na drugu. Oko radnog vremena, recimo, tu smo se isto uspjeli dogovoriti, našli smo nekako rješenje koje može, znači, oko ovoga fonda sati. Mi ćemo ići sa ustavnom tužbom, ali želimo to argumentirati. Želimo argumentirati da vidimo točno da možemo svaka sezona prođe, točno da imamo koji su to gubitci, koliko su koji trgovci, koliko se izgubilo, koliko su izgubili zaposlenici, koliko je izgubila država kroz PDV i argumentirano onda podnijeti tu ustavnu tužbu, imajući u vidu ovo sve, da je zakon diskriminatoran prema dijelu poduzetnika, da ne uvažava tržišno natjecanje i tako dalje. Mislim, to sve već sad pravni formu. Da se vratim još jednom na početak, nekako mi je promakao odgovor, možda sam propustila. Dakle, 5 tjedana je već prošlo. Imate li kakve informacije koliki je, dakle, u tih 5 tjedana pad u prometu? Bilo bi neozbiljno sad u ovome trenutku reći, zato sad sam vam to rekao oko ove ustavne ture, bilo bi neozbiljno reći sad je to pad je 20, 30, 50%. Ono što možemo sigurno reći da postoji trend pada kroz fiskalne račune. Koliko će to biti na kraju godine, odnosno kad se završi ova sezona, koliko će to biti u postotku pad prometa, to ćemo vidjeti. Ali u ovom trenutku bi bilo to neozbiljno reći s naše strane imamo 20-30% pada. Činjenica je da trgovci koji rade u priobalju, oni imaju manji pad. Možda i nemaju pada, jer oni sad rade, ali trgovci koji su u ovome dijelu centralne Hrvatske, oni sigurno imaju veći pad, a mali trgovci koji imaju malo formata, odnosno s jednim formatom, oni će imati najveći pad. Da. Može li to utjecati i na poskupljenje cijena, odnosno da trgovci pokušaju iskompenzirati te svoje gubitke možda na jesen većim cijenama? Pa znate šta, mi smo tržišna, kod nas u trgovini ima puno igrača, znači ima puno trgovaca i mi ne možemo sa cijenama ići u nedogled. Mogu ići sa cijenama gore ovi koji su nespecijalizirani, oni mogu biti skuplji od nas, zato što sad imaju jednu monopolnu poziciju da mogu raditi na iljom, a mi ne možemo. Naprimjer, znači, na benzinske mislite? Tako, oni mogu sad raditi, oni mogu određeni proizvod prodati kod sebe značajno skuplje nego mi, jer oni imaju tu monopolnu poziciju. A kod nas trgovaca nema monopola i nema oligopola, već imamo dosta igrača, imamo konkurenciju između sebe. I mislim da moramo skinuti tu stigmu sa trgovaca kad vidimo da nam je ošla cijena na polici gore. Mi svi, tako je kod nas se stvara javno mnijenje, trgovac je kriv. Nije trgovac kriv, jer trgovac je ovisan, odnosno cijena na polici je ovisna o našem dobavljaču, odnosno o našem proizvođaču. Ako proizvođač digne cijenu, nažalost, moramo i mi. I odgovor na ovo vaše pitanje, ako proizvođači budu morali ići sa svojim cijenama gore, nažalost, to će se preliti na cijenu onu koju ćemo mi kao potrošači, odnosno kao građani, platiti. Ali s obzirom na činjenicu da su cijene doista jako visoke i da je inflacija, ispričavam se, otićemo poslušati što kaže premijer Andrej Plenković koji je na Trsatu. Čuli smo premijera Plenkovića, uglavnom, dakle, odgovor predsjedniku Milanoviću oko prozivki da hrvatska vlada i on osobno ne rade dovoljno da bi na neki način poboljšali poziciju navijača Dinama koji su uhićeni u Grčkoj, no komentirao i temu o kojoj smo razgovarali prije ovog uključenja, temu neradne nedjelje, i dalje razgovaram sa Mirkom Budimirom iz HUP-ove udruge trgovine. Evo, zaključno, može li komentar na premijerov stav koji je očito nepromijenjen unatoč vašim prigomorima nakon iskustva ove ograničenog rada nedjeljom? On kaže, svi su bili uključeni u pripremu, dobro smo balansirali potrebe tržišta, potrebe turističke zemlje, ali i privatnog života i obiteljskog života radnika. Pa dobro, ja sam rekao da mi ćemo ići sa našom ustavnom tužbom kad budemo imali
konkretnije podatke. Znači, kad se završi ova sezona, premijer je tu u pravu, mi imamo ti 16 nedjelja koja će biti dovoljna za sezonu, za ovu godinu sigurno, za iduću to ćemo vidjeti. Mi jesmo bili uključeni u donošenje zakona i rekao sam da je zakon ima i dobri svojih stvari, ali oko ovoga se mi nismo složili, tu nismo mi našli konsenzus oko rada nedjeljom. To ćemo vidjeti šta će biti sad, šta će Ustavni sud odlučiti i ja vjerujem duboko da ćemo mi, kad to sve proanaliziramo, šta je sve, koji su bili sve efekti, šta možemo očekivati u budućnosti, kako će se prelijevati prometi, da li će to dizati inflaciju o kojoj smo mi razgovarali, da ćemo mi kupovati po višim cijenama u drugim formatima, da će se naći nekako rješenje i da ćemo mi sa ministarstvom, odnosno sa vladom, da će se izmjena zakona ili poništenje ovoga zakona ili neko će se rješenje naći. Ja vjerujem da postoji s jedne i s druge strane volja za nas, građane, da mi budemo u dobitku tu. A jeste li vi otvoreni za opciju da nakon te analize shvatite, evo premijer kaže, ljudi će se naviknuti, naviknut će se i građani, naviknut će se i trgovci, stvari će funkcionirati nekako drukčije. Jeste li otvoreni za opciju da jednostavno pristanete na to da dućani ne rade? Na sve se čovjek može naviknuti, ali da li je potrebno to da se na to naviknemo? Malo pre smo isto razgovarali da ljudi kod nas traže druge mogućnosti. Mi ono što smo cijelo vrijeme kod donošenja zakona iznosili kao argument, to je otvarat će se novi formati. Sad već imamo nove formati, to smo vidjeli. I sad nije nikome interesu, nije ni vladi interesu, ni nama koji smo u tome poslu, da pored postojećih formata koji su profesionalci, koji imate u core business, da njih zatvaramo, a da se drugi razvijaju. Drugim riječima, evo sad smo vidjeli ovo što ministar je dobro rekao, ako ovi prodaju kruh, imaju minimalno tehničke uvjete, mogu raditi. To je točno, to je točno. Ali da li imaju, da li se to može napraviti? A imamo ljude, tvrtke, poduzetnike koji ima to core business, on to ne može raditi. U tome smislu ćemo mi razgovarati, samo argumentirano. Gospodine Budimir, hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vama.